Poštovani gledatelji, dobro vam večer, dobrodošli u još jedno Otvoreno. Iza Bosne i Hercegovine su izbori. Izborni rezultati su poznati. Zakonodavna vlast je izabrana, sada treba izabrati izvršnu vlast. Pitanje svih političkih pitanja u Bosni i Hercegovini trenutno je tko će biti predsjednik vijeća ministara, odnosno premijer. I dok nepisanim pravilima se očekuje da to bude Hrvat, najjača stranka u Bosni i Hercegovini, SDP, smatra kako to mjesto pripada njihovom lideru Zlatku Lagumđi. O tome kako izgleda politička karta Bosne i Hercegovine nakon izbora, pa i o statusu Hrvata, večeras razgovaramo u Otvorenom. U Sarajevu na izborima bila naša Elizabeta Gojan, evo njezine uvodne priče. Nova godina mogla bi biti rok kada će Bosna i Hercegovina nakon 6 postdejtonskih izbora dobiti novu državnu vladu. Dobro iskoristivši etničku podijeljenost zemlje, političari i stranke koje vode izrazito nacionalističkim kampanjama, još su više zakomplicirali stanje u državi dva entiteta, pa su dok se rezultati završno zbrajaju potpuno otvorene sve mogućnosti za moguća koaliranja. Jedino što je jasno da će pregovori za njih biti iznimno teški i komplicirani. Apsolutna zvijezda i favorit ovih izbora bio je Željko Komšić, čovjek koji za sebe voli reći kako je samo rođen kao Hrvat. Sa više od 60% glasova, tradicionalno su to oni SDP-ovih muslimana, bošnjaka i srba, najmanje Hrvata, on ne samo da je pomeo svoje hrvatske konkurente iz nepomirljivih dvaju HDZ-a, BiH i 1990. nego i kandidate drugih naroda u tročlanom predsjedništvu Bosne i Hercegovine. Znamo u šta smo ušli i kakvog sam se posla uhvatili i šta nas čeka. Znamo kakvo je stanje u zemlji i znamo kakva je teška borba pred nama. Nećemo vas iznevjeriti. U to budite sigurni. Ogorčeni čelnik gubitnika HDZ-a BiH, čija je kandidatkinja Borjana Krišto osvojila 20% glasova, odmah je najavio federalizaciju Bosne i Hercegovine, pozdravivši glasače iz Mostara, prijestolnice buduće Hrvatske federalne jedinice. Činjenica je možda dobra stvar, a vidjet ćemo kasnije je li baš dobra, da će ovaj put Bošnjaci ponovno izabrati hrvatskog člana predsjedništva uvjerljivom većinom. Tako da se pošalje jedna vrlo jasna poruka da smo imali još ovoliko glasača Hrvata da se ne možemo suprotstaviti organiziranom bošnjačkom narodu kad želi izabrati hrvatskog člana predsjedništva. Koliko je izbor Željka Komšića ili način izbora Željka Komšića prema ovom izbornom zakonu pravedan prema Hrvatima u Bosni i Hercegovini? Ako ga gledamo iz perspektive etnopolitike, odnosno perspektive koja je predviđena Daytonskim sporazumima, a koja počiva na jednoj značajnoj redukciji građanskih prava, onda je on izuzetno nepravedan i to posebno prema Hrvatima. Dakle, opet smo na raskrižu jednom, dakle, gdje vidimo ovu zemlju, gdje želimo doći, ako je vidimo kao neku konfederaciju, tri odjelite jedinice, onda bi ovakav način izbora trebalo definitivno promijeniti, a ako je vidimo kao jednu sekularnu, demokratsku, liberalno-demokratsku zemlju, kao što su zemlje u našem susjedstvu, prije svega mislim na Hrvatsku i Sloveniju, onda također trebamo promijeniti to, ali u skladu sa ovim normama na kojima počiva Evropska unija. Pravo je iznenaženje izborni debakl stranke za BiH i njezinog čelnika Harisa Silajđića, koji su osvojili samo 25% glasova. Glasači mu, priča se, nisu mogli oprostiti što je u jeku završnice predizborne kampanje otputovao u New York na opću skupštinu Ujedinjenih naroda. Zato su nagradili ono koji je ostao s njima, intenzivirajući putovanja po zabiti Bosne i Hercegovine, SDA ovu uzdanicu Bakira Izetbegovića. Odahnuo je i zapad, jer nakon godina Harisa Silajžića, kojeg drže muslimanskom kopijom bosanskog Srbina Milorada Dodika, njihov nacionalizam i osobno rivalstvo u mnogome su uzrok blokade reformi u Bosni i Hercegovini, muslimane Bošnjake predstavljat će umjereni član. Najmanje je iznenaženja naravno bilo u Republici Srpskoj, gdje se i očekivala pobjeda Milorada Dodika, postaće predsjednik s osvojenom nadpolovičnom većinom i svojim obećanjem Republika Srpska zauvijek, Bosna i Hercegovina dok mora. Nevjerojatan je bio broj nevažećih izbornih listića, čak 7%, pa su se odmah nakon zatvaranja birališta kandidati počeli optuživati za izborne krađe. Rezultate ne priznaje ni bosanski Berlusconi, kako podrugljivo zovu Fahrudina Radončića, koji se od izbjeglice iz crnogorskog Usinja pretvorio u medijskog tajkuna, pa političara, osnovavši Savez za bolju budućnost BiH. Njegov dnevni avaz, najtiražniji dnevnik u državi, no mnogo je zanimljivije i opasnije, što kao vlasnik jedine rotacijske tiskare u BiH zapravo kontrolira tiskane medije. No sve to nije mu pomoglo da pobjedi bivšeg prijatelja i stranačkog suradnika, sina čovjeka čijemu prijateljstvo, sam kaže, možda i samo možda
možda, dodaju mnogi, nije donijelo ni 1 milijun za pokretanje medijske tvrtke, ali mu je na tržištu značilo više od 100 milijuna, dakle sina pokojnog ratnog predsjednika BiH Alije Izetbegovića. Za čelno mjesto izvršne vlasti borba će se voditi između lidera stranke relativne pobjednice u Sarajevu i na područjima s većinskim muslimanskim stanovništvom SDP-a BiH Zlatka Lagumđije i HDZ-a BiH stranke koja je dobila najveću potporu među Hrvatima. Dragan Čović očekuje da će baš on dobiti mandat za sastav novog vijeća ministara BiH jer su ranije njime predsjedali musliman Bošnjak i Srbin. No iako uvjeren u pravo reda Hrvata, Dragan Čović ne isključuje mogućnost koaliranja svog HDZ-a s SDP-om, čijeg čelnika, svog konkurenta, optužuje da u federaciji želi napraviti malu džamahiriju, dodajući kako se SDP danas ponaša gore nego bilo koja radikalna bošnjačka stranka. O izborima u Bosni i Hercegovini i položaju Hrvata večeras u Otvorenom govore Davor Stier, Dragan Čović, Ivo Lučić, u Sarajevu Lidija Korać i u Banja Luci Rajko Vasić. Evo nas ponovno u studiju Otvorenoga. Dobro večer svim mojim gostima u Banja Luci, Sarajevu i vama gospodo u Zagrebu. Gospodine Čović, evo stigla je vijest, predsjednica HDZ-a Jadranka Kosor susrela se danas sa vama, čestitala je na izbornim rezultatima i dala je punu potporu Bosni i Hercegovini kao jedinstvenoj državi triju konstitutivnih i jednakopravnih naroda. Nakon ovih izbora, je li Bosna i Hercegovina država triju jednakopravnih naroda? Pa ona će svakako biti država triju jednakopravnih naroda, vrlo je bitno kazati ustavno jednakopravnih naroda. Ona to danas svakako nije, to najbolje pokazuje i ovaj izborna aktivnost koju smo imali vezano za opće izbore, ustav ili aneks 4 Daytonskog sporazuma, izborni zakon i mnoštvo drugih zakona koji diskriminiraju duh Bosne i Hercegovine, koja bi trebala u osnovi biti apsolutno država tri jednakopravna naroda. Kako se Hrvati osjećaju nakon ovih izbornih rezultata i ove bitke za predsjedništvo, slijedi i bitka za premijersko mjesto? Osjećaju se jako dobro. Ohrabreni sa onim što smo dobili kao poruku na ovim izborima i od hrvatskog glasačkog tijela, ali ja ću kazati vjerojatno opet kao iznenađenja, ništa manje ohrabreni od s porukom koju smo dobili od Bošnjaka. Dobro, idemo sada do Sarajeva. Gospođo Korać, SDP je veliki pobjednik ovih izbora. Je li SDP Bosne i Hercegovine zadovoljan, a sigurno je i mora biti? I odmah pitanje izravno, hoće li SDP svim sredstvima nastojati da Zlatko Lagumđija bude novi premijer? Dobro večer prije svega i vama i vašim gostima u studiju i gostima gostu u Banja Luci. Ja moram reći da se kao Hrvat, budući da ste to pitali gospodina Čovića, da se ja kao Hrvatica u Bosni i Hercegovini posle ovih izbora osjećam ne dobro, kao što je rekao gospodin Čović, nego izuzetno dobro, fantastično ili odlično. Pitanje koje ste vi postavili u ovom trenutku apsolutno nije od presudne važnosti ko će biti mandatar, ali ono što jeste od presudne važnosti jeste da Socijaldemokratska partija Bosne i Hercegovine kao pobjednička stranka na ovim izborima, kao stranka koja je dobila najveću podršku građana u Bosni i Hercegovini, u Federaciji Bosne i Hercegovine i u 5 od 10 kantona u Federaciji, zasigurno prema svim demokratskim standardima, prema svim međunarodnim normama i postulatima za koje se svi zdušno zalažemo, treba da predloži mandatara. Međutim, želim istaći da tu priču treba otvoriti nakon što Centralna izborna komisija objavi službene rezultate izbora i naravno u skladu sa Ustavom, zakonom i izraženom voljom biračkog tijela treba pristupiti formiranju, predlaganju mandatara, imenovanju mandatara i svim drugim aktivnostima koje slijede nakon izbora. SDP je polučio jako dobar rezultat. Imate li neke vaše analize u stranci? Čije glasove ste, da tako kolokvijalno kažem, zapravo uzeli? One Harisa Silajđića?